sinov nam da ovdje u Sisku jedna je kuća od donacije. Hoće li sada novi ministar, evo četvrti je po redu to brzo? Niti jedna više stambena zgrada i samo jedna obiteljska kuća su obnovljene na području grada Siska. Tri su obnovljene zahvaljujući donacijama, jedna od Solidarne, jedna od općine Tisno i jedna od grada Vrbovca. Mislim da izmjena ministra apsolutno ništa neće promijeniti. Ministri se mijenjaju kao na traci, a obnova će i dalje biti jedna močvara birokracije bez ikakve suvisle ideje kako to napraviti na vrijeme. Obišli smo lokaciju odgojno-obrazovnog kompleksa Galdovo gdje radimo školu i vrtić zato što mi je bilo važno predsjedniku ukazati na jednu nelogičnost, a to je da je škola koja je oštećena u potresu se ne može financirati iz Fonda solidarnosti, zato što je Ministarstvo obrazovanja isprogramiralo taj natječaj na način da se ništa osim konstruktivne obnove ne može financirati, a novi dio, dakle, koji se odnosi na jednosmjensku nastavu, su nam na sastanku u Ministarstvu obrazovanja rekli da ne možemo dobiti sredstva jer smo krenuli sa radovima prije natječaja. Sisak ne može čekati nove ministre, Sisak ne može čekati da vlada odluči kada će i kako, na koji način provesti obnovu, stoga smo, što se tiče izgradnje škole i vrtića, krenuli sami. Kao što znate, grad nema nikakve nadležnosti u obnovi, kao ni predsjednik Republike, međutim, važno je da predsjednik u ovakvim susretima i sa ljudima koji žive u kontejnerskom naselju već 2 godine dobije pravu sliku kakvi su uvjeti života, šta ti ljudi mogu očekivati i da li imaju ikakve informacije kada će obnova njihovih zgrada krenuti. Grad Sisak to još nema, mi dalje šaljemo na tjednoj bazi upite. Postoje 92 zgrade koje se trebaju obnoviti, crvene i žute, međutim odgovora za sada nemamo. Koliko je nelogično to što se nijedna od ovih zgrada 20-ta koji...